želje da nagradi vjernost svih svojih Facebook prijatelja, Porta Nova kroz cijelu godinu organizira razne Facebook natječaje. Ovo ljeto za sve Facebook prijatelje Porta Nove napravljen je jedan poseban foto natječaj. Od 15. lipnja do 15. kolovoza traži se najbolji ljetni selfie. Dovoljno je da uploadate zabavni ljetni selfie i da skupljate glasove svojih prijatelja. 10 selfie fotografija koje dobiju najveći broj glasova fanova ulaze u drugi krug natjecanja u kojem će stručni žiri trgovačkog centra Porta Nova odabrati 3 najkreativnije selfie fotografije čiji autori osvajaju nagrade. Na Visa Electron potrošačkoj kartici Splitske banke za shopping u Porta Novi prva nagrada osvaja 1500 kuna, druga nagrada 1000 i treća 500 kuna. Ako ste lajkali profil Porta Nove i postali prijatelji s Porta Novom na Facebooku, sudjelujte u natječaju jer možete osvojiti vrijedne nagrade. Najbolji shopping je naravno onaj s popustima. Znak popusta zavladao je izlozima Porta Nove, pa vam ne preostaje ništa drugo nego zaputiti se do vašeg najdražeg shopping odredišta. Što uglavnom traže pripadnici ljepšeg spola na popustu? Cipele, torbe, šta je to? Mi smo sad nešto obavili neku kupnju i može se naći, ajmo reći, neke stvari su čak možda i duplo povoljnije. Ugodna šetnja po Porta Novi označava kombinaciju dobre atmosfere, zabave, ugodnog druženja i najboljeg šopinga. Evo, počela je sezona popusta, kako ste zadovoljni? Zadovoljna sam jako, dobro. Jeste već nešto i našli za sebe? Jesam. Po vama, koliki bi popusti bili dovoljni? Pa možda 50% na sve. Ovih dosadašnjih 30-40% koliko sam vidjela su zadovoljavajući. Ali se nadam da će biti kao u ostatku Europe, da već pred kraj sezone popust bude 80-90%. Izbor je velik i zasigurno ćete naći baš ono što fali vašem ormaru i to po najpovoljnijoj cijeni, bilo da se radi o odjeći, obući ili nekom modnom detalju. 5. kolovoza Porta Nova radi prema redovnom ratnom vremenu i ne samo to. Upravo to je dan za još jednu shopping srijedu. Svi vole shopping, a srijeda je dan kad ćete obaviti najbolji shopping u Porta Nova. Svake prve srijede u mjesecu u vašem omiljenom trgovačkom centru očekuju vas brojni popusti i pogodnosti koje možete iskoristiti samo u srijedu, ali zapamtite, samo prvu srijedu u mjesecu. Tijekom prosinca prošle godine Porta Nova je organizirala natječaj Moja želja je. Svaki posjetitelj mogao je zatražiti listić na infopultu, napisati svoju želju, a Porta Nova je obećala da će najkreativnije želje nagraditi. Jednostavan zadatak ubrzo je postao iznimno zahtjevan. Od preko 1000 želja trebalo je izabrati onu najkreativniju. Zato su u Porta Novi odlučili. Cijele godine, svakog mjeseca, ispunjavat će želje svojih posjetitelja. Ostvarenje svoje božićne želje u kolovozu doživjela su dvije dobitnice u Tehnomarketu. Zrinka je poželjela sokovnik kako bi razveselila cijelu svoju obitelj. Da pravim unučadima sokiće. I evo, ostvarenje božićne želje na plus 40, kakav neka, je osjećaj? Neka, spravit ću mrkvicu sada i sve živo drugo, što nema u zimi, recimo. Evo, kakve su vaše emocije, što vam se ostvarila želja? Pa, šokirana sam ugodno. I Monika je s oduševljenjem dočekala vijest da će konačno dobiti kvalitetan sokovnik renomiranog proizvođača. Evo, dosta mi treba voda zimi za čaj, ne znam, inače za kavu i za takve stvari i uvijek sam imala malo lošije kvalitete i poželila sam se malo bolje i eto, dobila sam i ovaj mjesec mi rođendan i to mi je velika radost i eto, puno vam hvala. Ispunjene su i još 3 želje u Office Shoes-u. 3 mlade dame dobile su poklon bonove od 300 kuna pa imaju jednako toliko razloga za dobar shopping u Porta Novi. Stoga, ako ste i vi sudjelovali u natječaju Moja želja je, još uvijek možete očekivati poziv iz Porta Nove.